Ili ubio potres. Poh te vidi. Šta je bilo nas 100-150 u Hajduka. I šta ih je 130 odustalo od svega. To je bomba u glavi. Bomba u glavi je kad ti je svaki put kriv neko drugi. Kad napraviš grešku pa kažeš pa to je radi drugoga. Ne igram, kriv mi je drugi. Nema novac, krim je drugi. To je samo, to je bomba u glavi. Bomba u glavi je to, odustajanje. Ja nikad nisam odustao. Imalo vremena kad nisam imao nijednog eura, sam se digao. Kad sam napravio onaj problem sa HNS-om, kad sam obukao onu majicu, ja sam samo, bio sam ljuš što me nisu, što nisam dobio poziv za reprezentaciju, iako sam stavio te atriba dobiti. Ali to, kad gledam sad... Poslije toga jesi dobio. Ne, ali, ali to nije bio način za pokazati to. To ja saznam, ali meni niko nije kriv, to sam ja napravio. Razumiš? Za svaku stvar koju sam ja napravio kriv u životu, meni niko nije kriv, nego to su moje odluke. Zato ja ću uvijek poslušati čovjeka, pokazat mu respekt. Ali kad treba se odlučiti, odlučit ću ja. A ne da ja odlučim ko što mi je neko rekao i onda krivim sebe cijeli život i krivim njega. Ja ću odlučiti sam svojim, sve mogu primiti. Primit ću sve, tako ako ide krivo, ja znam, ja sam kriv. Mislim, svi imamo te vrline i mane. To svaki čovjek ima. Nema nijedan čovjek na svijetu da ima samo vrline. Uvijek je bolje, kao se kaže, prespava noć. Nego ne ispravlja. Ja sam dosta stvari napravi odmah. Obitelj za mene broj jedan. Bez obitelji nisi čovjek. Ne može mi biti bistar čovjek koji ide protiv svoje obitelji. Koji ide protiv svoje majke i oca. Znači, oni koji su te 18 godina hranili, oblačili i da se ide, može ići protiv obitelji. Nema smisla. Bez mozga je to. A koji je tvoj životni put? Moj životni put je prvo biti zdrav i ne bojim se za svoj životni put. Još nisam odlučio šta ću, ali za sve što budem radio, za sve ću se izboriti sam. Ne treba mi niko. Pa to ne može niko predvidi, samo Bog. Ali ovo kako sad živimo i kako idemo, ne sviđa mi se. Ali treba biti uvijek pozitivan u životu. Treba uvijek vidjeti najbolje i iskoristiti cijeli dan, svaki dan. Jer nikad ne znaš kaj je kraj. Pa ja ću sad govoriti općenito o Hrvatskoj i mislim da su ljudi u Hrvatskoj prepušteni sami sebi. I koliko se god neki smijali, rugali, mislim da nas čeka teško razdoblje. Jer ima puno ljudi koji nemaju ništa. I onda kad već pričamo o pritisku, znači ti ljudi imaju pritisak. Jer ima tata i mama koji imaju kući kćeri, koji imaju kući sinove, a kako će preživit. On radi, a nije siguran da će uspjeti izdržati cijeli mjesec. I mislim da će u Hrvatskoj još biti gore. Sa ovakvom vlašću ne čeka nas ništa dobro. Moramo biti bolji od robota. Nema druge. Uvijek mora čovjek biti bolji. Mislim da čovjek uvijek našao način da bude bolji. Zašto Hajduk živi vječ? Bila je 2010. godina i došao je Brbić u 3 sata, mi smo bili na treningu, došao je Brbić i reka da se raspravlja u gradskoj skupštini hoće li Hajduk dobiti kredit za spas ili neće. Ako Hajduk ne dobije kredit, bankrot. I u međuvremenu na radiju kažu odbili su dati kredit Hajduku. Pa nije prošlo ni 15 minuta ako nije bilo 5000 navijača ispred gradske skupštine i ponovno na radiju u 3,5 Hajduk dobio kredit. I spasilo je klub. Ali ima još puno tih, mislim Hajduk, samo ime Hajduk govori da se idemo u prsa svima, ne bojimo se nikoga. I to je, Hajduk živi vječno, Hajduk će biti uvijek ispred svih nas, jer Hajduk nije igrač, Hajduk nije, svi prolaze igrači, prolaze predsjednici, prolaze direktori, a Hajduk će uvijek ostati. Tri dobra je istina, skromnost i dobrota. Prva je laž. Druga je političar. Zašto je političar loš? Ha, loš. Kad se čuva da je nešto političar dobro napravio. Pomoga. I treća je dvoličnost. Dvoličnost.
Ja obožavam čitati psihologiju. To je možeš ako misliš da možeš, neograničena moć i knjiga životnih zakona. Koja je prva knjiga koja se sjećaš u životu? Ali prva knjiga baš da sam čitao je Biblija. Biblija. Koja ti je najdraža priča iz Biblije? Iz Biblije ima par priči. Ispričaš ti sad. Sad govorim o stablu, ali to vidi kao i da je kuća. Ako je stablo ili kuća napravljena dobrog ploda, neće ga srušiti ni jedno more, ni jedna oluja. Čak i ako je zasađena na litici, ili ako je kuća napravljena na litici, ali ako je dobrog ploda, ništa neće srušiti. Ako je zaog ploda, lošeg ploda, može se staviti na najbolje mjesto, bit će srušena. Govorim ti vremenski. Jer i vrijeme pokaže svaku čovjeka. Ne može se sakriti niko.